Zamislite čovjeka koji je istovremeno bio svećenik, fizičar, astronom, matematičar, diplomat i pjesnik. Čovjeka koji je otkrio tajne atoma 150 godina prije Einsteina. Čovjeka koji je riješio probleme koji su mučili najveće umove Europe. Ali također zamislite da je taj isti čovjek bio progonjen, da mu je crkveni red uništen, da je umro u tuđini, zaboravljen i necijenjen. To je priča Rugjera Josipa Boškovića, možda najvećeg genija kojeg je Hrvatska ikad dala svijetu. Dubrovnik, 18. svibnja 1711. godine. U ovom prekrasnom gradu na Jadranu, u obitelji srpskog podrijetla koja se bavila trgovinom, rađa se dijete koje će jednog dana promijeniti način na koji razumijemo svemir. Rugjer Josip Bošković. Već od najranije mladosti ovaj dječak pokazuje nevjerojatne sposobnosti. Dok se druga djeca igraju, on proučava zvijezde. Dok drugi uče osnovne račune, on već rješava složene matematičke probleme. Sa samo 14 godina Rugjer odlazi u Rim da se obrazuje u Isusovačkoj školi. Ovo nije bila obična odluka. Isusovci su u to vrijeme bili najobrazovaniji red u katoličkoj crkvi, poznati po svojoj ljubavi prema znanosti i učenju. Ali oni su također bili kontroverzni, često optuženi da su previše napredni, previše slobodni u svojim idejama. U Rimu mladog Rugjera čeka obrazovanje kakvo rijetko tko može dobiti. Uči latinski, grčki, filozofiju, matematiku, fiziku, astronomiju, ali ono što ga čini posebnim nije samo ono što uči, već kako uči. Rugjer ne prihvaća ništa zdravo za gotovo. Sve propituje, sve analizira, sve želi razumjeti do kraja. Sa samo 29 godina Rugjer postaje profesor matematike na istom koledžu gdje se obrazovao. To je nevjerojatan uspjeh za tako mladog čovjeka. Ali Rugjer nije zadovoljan samo podučavanjem. On želi otkrivati, istraživati, rješavati najveće misterije prirode. Godine 1742. događa se nešto što će proslaviti Rugjerovo ime po cijeloj Europi. Kupola crkve Svetog Petra u Vatikanu počinje pokazivati znakove nestabilnosti. Inženjeri i arhitekti su u panici. Ova kupola, jedan od najvećih simbola kršćanstva, prijeti da se sruši. Pozivaju najboljše stručnjake Europe, ali nitko ne zna kako riješiti problem. Tada se javlja mladi Isusovac iz Dubrovnika. Rugjer Bošković dolazi, analizira problem i predlaže rješenje koje je toliko jednostavno da je genijalno. On razvija potpuno novi pristup rješavanju statičkih problema u gradnji. Njegova metoda ne samo da spašava kupolu, već postaje temelj moderne strukturalne inženjerije. Ali ovo je tek početak. Rugjer počinje raditi na problemima koji su mučili najčuvenije znanstvenike Europe. Kako izračunati orbitu planeta iz samo 3 opažanja? Kako odrediti oblik Zemlje? Kako objasniti gravitaciju? Na sve ove pitanja Rugjer nalazi odgovore. Međutim, njegovo najveće otkriće još uvijek dolazi. Godine 1758. Rugjer objavljuje djelo koje će promijeniti način na koji razumijemo materiju. Teorija Philosophiae Naturalis, teorija prirodne filozofije. U ovoj knjizi Rugjer iznosi teoriju koja je toliko revolucionarna da će trebati još 150 godina da je svijet u potpunosti razumije. Rugjer tvrdi da se sva materija sastoji od malih, nevidljivih čestica, atoma. Ali ne samo to. On opisuje kako se te čestice međusobno privlače i odbijaju, kako formiraju različite elemente, kako se kombiniraju da stvaraju sve što vidimo oko sebe. To je prva prava atomska teorija u povijesti znanosti. Kada čitate Rugjerove opise atoma iz 1758. godine, ne možete vjerovati koliko su precizni. On opisuje sile između čestica na način koji je gotovo identičan modernoj kvantnoj fizici. Govori o energiji, o polju sile, o načinima na koje se čestice ponašaju.
Sve to 150 godina prije nego što su Einstein i drugi fizičari otkrili iste te zakone. Ali svijet 18. stoljeća nije spreman za ovakve ideje. Ruggerovu teoriju ignoriraju ili nazivaju fantazijama. Mnogi znanstvenici smatraju da su njegovi opisi predetaljni, preapstraktni, prerevolucionarni. Oni žele jednostavne objašnjenja, nesložene teorije o nevidljivim česticama. Rugger ne odustaje, kontinuirano radi, piše, objavljuje. Postaje član Kraljevskog društva u Londonu, najuglednijih znanstvenih akademija Europe. Njegovi radovi iz matematike i astronomije prihvaćaju se i poštuju, ali njegova atomska teorija ostaje nerazumljena. Zatim se događa nešto što će promijeniti Ruggerov život zauvijek. Godine 1773. Papa Klement XIV. Pod pritiskom moćnih europskih kraljeva ukida Isusovački red. Odjednom Rugger više nije Isusovac. Red kojem je posvetio cijeli svoj život, koji mu je dao obrazovanje i priliku da se bavi znanošću, jednostavno prestaje postojati. Za Ruggera ovo nije samo administrativna promjena, ovo je tragedija. Svi njegovi prijatelji, kolege, mentori su rasijani po Europi. Mnogi su uhićeni ili protjerani. Škole gdje je učio i podučavao su zatvorene. Život kakav je poznavao završava preko noći. Francuski kralj Louis XV. Poziva Ruggera u Pariz, nudi mu poziciju direktora Mornaričkog observatorija. Rugger prihvaća, nadajući se da će konačno imati priliku da se u potpunosti posveti svojim istraživanjima. Ali ni u Parizu stvari ne idu kako je planirao. Francuska je u to vrijeme u političkim previranjima. Revolucija se bliži. Stranci, posebno bivši Isusovci, nisu dobrodošli. Rugger se osjeća otuđeno, nepotrebno. Njegovi pokušaji da nastavi svoja istraživanja susreću se s birokratskim preprekama i političkim intrigama. Povrh svega, Ruggerovo zdravlje se pogoršava. Godini istraživanja, noći provedene nad mikroskopom i teleskopom, stres od progona i nesigurnosti, sve se to odražava na njegovom tijelu. Ali njegov i dalje radi brže nego ikad. U svojim posljednjim godinama Rugger piše autobiografiju. U njoj opisuje ne samo svoja znanstvena otkrića, već i emocionalne patnje koje je proživio. Čita se kao ispovjed čovjeka koji je dao sve za znanost, ali nije dobio priznanje koje je zaslužio. Rugger Josip Bošković umire 13. veljače 1787. godine u Milanu, daleko od rodnog Dubrovnika, umire kao zaboravljeni čovjek. Njegovi najvažniji radovi su zakopani u bibliotekama. Njegovu atomsku teoriju gotovo nitko ne spominje. Njegov doprinos astronomiji i matematici znaju samo uski krugovi stručnjaka. Ali istorija ima čudan način da ispravi nepravde. Krajem 19. i početkom 20. stoljeća, kada fizičari konačno počinju razumijevati atome, neki od njih otkrivaju Ruggerove radove. Čitaju ih i ostaju zapanjeni. Ovaj čovjek iz 18. stoljeća opisao je atomsku strukturu s preciznošću koja im se čini nemogućom. Lord Kelvin, jedan od najpoznatijih fizičara 19. stoljeća, javno izjavljuje da je Rugger Bošković bio daleko ispred svog vremena. Niels Bohr, tvorac moderne atomske teorije, priznaje da je Rugger dao temelje za sve što slijedi. Danas, kada gledamo na Ruggerova djela, jasno je da je on bio kakav se rađa možda jednom u stoljeću. Istovremeno je bio duboko religiozan i radikalno znanstven. Kombinirao je intuiciju pjesnika s preciznošću matematičara. Bio je diplomta koji je rješavao međunarodne sporove i samotni istraživač koji je noćima gledao u zvijezde. Njegova priča nas uči važnu lekciju. Često najveći geniji nisu prepoznati u svom vremenu. Rugger je bio 150 godina ispred svog doba. Njegove ideje su bile toliko revolucionarne da ih tadašnji svijet jednostavno nije mogao razumjeti.
Ali možda još važniju lekciju možemo naučiti iz načina kako je Rugier podnio svoje progonstvo i zaborav. Uprkos svim nevoljama, nikad nije prestao raditi. Nikad nije prestao vjerovati u vrijednost svojih ideja. Čak i kad mu je red uništen, kad je progonjen iz zemlje u zemlju, kad ga je svijet ignorirao, on je nastavio pisati, istraživati, otkrivati. To je prava mjerka genija. Ne prestajati kad postane teško, već nastaviti zbog ljubavi prema istini, zbog uvjerenja da će jednog dana netko razumjeti i cijeniti tvoj rad. Danas u Dubrovniku stoji spomenik Rugieru Josipu Boškoviću. Turisti iz cijeloga svijeta dolaze poštovati ovog velikana znanosti. U Zagrebu postoji institut nazvan po njemu. Njegovi radovi se proučavaju na univerzitetima širom svijeta. Konačno je dobio priznanje koje je zaslužio. Ali koliko još Rugierova postoji oko nas? Koliko ljudi s revolucionarnim idejama danas ignoriramo jer su njihove vizije predaleko? Koliko genija propuštamo prepoznati jer ne razumijemo vrijednost onoga što nam nude? Rugierova priča nam poručuje: budimo otvoreni za nove ideje. Slušajmo one koji govore drugačije. Podržimo one čije vizije nadmašuju naše razumijevanje, jer možda upravo oni nose ključeve za budućnost koju ne možemo ni zamisliti. Svaki put kad pomislite na atome, kad gledate u zvijezde, kad se divite preciznosti moderne znanosti, sjetite se čovjeka iz Dubrovnika koji je to sve zamišljao prije 250 godina. Sjetite se Rugiera Josipa Boškovića, svećenika koji je otkrio atome, genija kojeg je progonio vlastiti svijet, vizionara čije ideje i danas osvjetljavaju put u budućnost.